Zatresimo mrežu! Vrhunski sportski sadržaj od sada na ultimativnoj sportskoj adresi www.sportskenovosti.hr. One su riješene, ali ja ću sastav reći sutra. To ne bi nazvao dilemama, to su opcije više gdje je moguće da ne bude nikakvih promjena u odnosu na ovu Austriju, a moguće je da bude jedna, eventualno dvije, svakako neće biti puno i nećemo iskakati jer nemamo razloga iz onih gabarita koje smo vježbali od prvog dana, a i u ova zadnja 3 tjedna. Svaka opcija od tih 3 imamo ili nam daje, nas na neki način osnažuje u ovoj jednoj fazi igre i u jednom području, malo slabi u drugom, ali svaka od njih 3 je dobra i reći ću je sutra ili prije utakmice. A nije prednost za Njemačku u tom. Opet s druge strane lijepo je kad se vratite na teren na kojem ste već pobjedili. Primjerice Podolski se zamisli u toj situaciji, odavde sam dao gol na tu branku, a dao je na obe branke. Tako da je to onako zgodno, ali tu ne vidim nikakvu njihovu prednost, jel? A ono popuštanje sam već odgovorio u ova 3 dana. Mislim da nije bilo povezano. Neki igrači su mogli po nekom bioritmu biti manje inspirirani taj određeni dan. Malo je tu bilo psihološki povlačenje, odnosno u ovoj glavi prioritet da se ne primi taj zgoditak. Opet i pričajući s njima i gledajući ih na treningu i dan prije i 2 dana poslije, jučer recimo, vidim da smo mi spremni tjelesno. I mi uopće nismo trčali malo protiv Austrije.